Dobar dan svima, želim Loka Palić, Street Kraj na YouTube, na Face, na Instagram i na TikTok. Ako možete lajka, preplaciti i podijeliti neki video moje i ako možete nešto donirati novac. Gledajte ovo, kako je lijepo, golube jed. Znači ono kad imate viška doma hranu, bacite tu po šumici, po prirodi, bilo di hrane i životinje, ako ljudi ne daju hrane, nemaju od čega živjeti. Gledajte kako je lijepo. Gledaj, sad sjediš tu negdje, kao stari ljudi, zamisli i gledaj malo životinje i to. Ja volim golube, sam imao kod dijete golube. Pogledajte ovo. Baš je lijepo, jad. Sada idemo ovamo, okolo. I kako je lijepo. Za vidjet, kuninac. Ima dosta psa ovdje. Dosta ljudi pse imaju. Viš kako se igri pse. Tamo, ovamo, svugdje ima. Eno, još jedno. I kako je lijepo. Dobra, ne smetat. Baš je lijepo. Znači ono kad imate doma viška, kore od jabuke, kore od banane, stari kruh, od kruške kore, bilo šta, bacite u prirodu, jer životinja ne može ništa ako ljudi ne daju za jest. Vidite kako je lijepo, majke ti. Baš je lijepo za vidjet, kunim se. Pogledajte, baš je lijepo, majke mi. Dobro, ko zna čilat, ko zna ima ukus. Svugdje ko di živi negdje, ne mora biti u Dubrovi ili ne znam, bilo koji grad, ja za sve gradove pričam. Ili sela, nije bitno, baciš ovako životinje da jedeju. Vidite. Pozdrav iz srca želim svima. Ako možete lajka, preplacije, drago bi mi bilo. Beba, ne ih plaši, beba, idemo mi svojim putem. Čekaj, ih snimam još mi par sekundi. Kako je lijepo za vidjeti.